Gospodin Radman, došli ste ovdje u Sesvetski Kraljevac podržati ovu akciju. Što vas je prenukalo, zašto mislite da ova akcija dobra, a što kažete na nju? Pa, prije svega moramo razvijati svijest o važnosti čistoće, koje ima izravni utjecaj naravno i na zdravlje. Ovo je naš grad, mi moramo pridonositi njegovoj čistoći, razvijati kulturu brige građana, da se otpad baca tamo gdje mu je mjesto, da se smeće baca na odgovarajuće lokacije i da štitimo ovaj zeleni okoliš koji građanima služe zapravo prije svega kao jedan pokazatelj ljepote grada Zagreba, njegove zelene površine koja služi građanima i za, evo, u trenucima odmora, šetnji. Ovdje smo vidjeli gnijezdo labudova koji su jako osjetljivi naravno na narušavanje ekološke ravnoteže priroda, njihovih prirodnih staništa. Znači, posredno i naša briga je i briga upravo za kompletna staništa ovdje i za cijeli ovaj okoliš koji je upućen na jednu zdravu okolinu. I to je i u vladi i u samoj Europskoj uniji zelena tranzicija je jedna od važnih komponenti dominantna u našim politikama. Razvijati svijest, bitno je razvijati svijest i naravno oni koji zapravo krše ovaj propise, oni moraju biti sankcionirani. Svatko pridonosi, svatko je sudionik i dionik u tome. Prema tome razvijati svijest koliko je važna zaštita okoliša, koliko je važno zelenilo, da se pridržavamo mjera koje donosi i grad Zagreb, Republika Hrvatska i mi kao zemlja članica Europske unije koje možemo biti upravo ponosni na našu zelenu tranziciju, na naše politike, našu praksu. A ovdje zapravo sada čistimo ono što je rezultat nemara ljudi, njihove zapravo ignorancije upravo prema svim tim apelima da se smeće i otpad odlažu onako kako propisi, kako to se propisuje, jer ovdje vidimo jedan kanal, znači odvodni kanal, i vidimo jako puno nečistoće u tom kanalu. U tom odvodnom kanalu vidimo, dakle, nepotrebno, dakle, svako smeće je u kanalu, u vodi nepotrebno. Dakle, od, ne znam, starih autoguma, od kartonskih kutija, od dijelova automobila i tako dalje, to nije dobro. I sada mi ovom akcijom želimo pobuditi upravo tu svijest, želimo biti lučonoše takvih akcija, naravno, kako bismo spriječili daljnje ugrožavanje ovog okoliša i onda ne bi bile ovakve akcije potrebne. Ako bi se svatko pridržavao propisa i bacao, odlagao smeće, otpad na određena mjesta gdje je to predviđeno, onda bi grad bio čist. Znači ste vi blaga tu iskopali? Pa tu imate nekoliko slojeva zapravo, što je vrlo zanimljivo. Otkopate jedan sloj, nađete plastične vreće i to imate nevjerojatno jedno smišljeno sustavno uništavanje ovog prostora. Imate recimo jako lijepo zavezane nekakve plastične vreće u kojima je unutra svašta. Znači, netko si je dao truda, vrlo je razmišljao o tome kako će to lijepo upakirati i negdje baciti da ga nitko ne vidi. Tako da mi smo ovdje zajedno svi skupa otkrili nekoliko slojeva tog smeća i došli smo do zaključka da je sada najbolje ovdje kolegu koji je tu sa rovokopačem da bi on napravio taj zahvat, jer ovdje je Sizifov posao. Naravno da mi onda možemo tek ono što ne može rovokopač u toj jednoj gruboj akciji eliminacije tog otpada smeća, onda možemo naravno mi odraditi taj površinski dio i još naći eventualno tragove smeća, tu možemo onda naravno pridonijeti. Ali ovo naravno površinsko smeće, to je ono što je u prvom sloju, to smo već evo na početku ovoga kanala, gore od ceste, to smo već riješili taj dio. Sad idemo naravno u dubinu, to je dolje, vidim, ima tome kilometrima se može zapravo ići i čistiti. Dakle, što govori o tome koliko je se nakupilo toga smeća i otpada u ovo vrijeme.